20 dana prije početka nove školske godine intenzivnije se obilaze antikvarijati. Traže se srednjoškolski udžbenici. Razlog je očit. Jeftinije su, pa isplativije. Koliko su nove, a koliko rabljene? Pa, nove su oko 100 kuna, neke i više, neke manje, a rabljene su, sad ću vidjeti, pa manje sigurno. Koliko uspjeha evo pronalaziš naslove? Pa ja, to je sve, ja mislim valjda ima sve. Ne treba. Dobro. Jedni kupuju, drugi prodaju, no treba znati da se ne otkupljuju udžbenici za 4. razred, jer se oni ove godine mijenjaju i treba će nabaviti nove. Od svega toga jedino, ovo se mijenja. Ako mi otkupljamo udžbenike isključivo od građana, polovne, znači evo konkretno ovaj udžbenik iz Hrvatskog za gimnaziju, novi košta 120 kuna. Mi ga prodajemo po 60 i otkupna cijena je 30 kuna. Isto tako ne znam. Ova biologija, nova je 100 kuna, ako je nova 100 kuna mi je plaćamo 25, prodajemo po 50. Knjige koje se otkupljuju moraju biti očuvane, a to nije bilo teško s obzirom da se više manje zbog korone nisu niti nosile u torbama prošle školske godine, te su mnoge poput novih. Otkupljuju se i radne bilježnice. Puno jeftinije, duplo jeftinije i ja i nađe se, imaju dosta toga i baš se ono, da se naći. Da. Za koji razred tražite? Za srednju školu, za prvi razred malo upisuje. A konkretno ovim načinom nabavke udžbenika štedi se značajan iznos predviđen za opremanje. Sada za srednju školu dođu oko 2000 kuna, a ovdje se da za nekih 700-800, naravno ako imaju, uzeti. To sve znači. U najstarijem antikvarijatu u Hrvatskoj, Mali neboder, također su, uz sve ostalo, u ponudi otkup i prodaja srednjoškolskih udžbenika. Došao sam po knjigu iz fizike i još nešto sestrični za njezinu školu, jer ona ne može u Zagrebu. Je li bilo uspješno? Pa ne, prodali smo, malo smo zakasnili. Knjiga relativno malo ima i treba biti uporan, ali se može nešto naći. To se odnosi na gimnazijske i na dijelom knjige za četvrogodišnje srednje škole, dok za obrtničke trogodišnje škole su udžbenici starija izdanja od 19. vrijede većinom. Neki udžbenici su dvogodišnji, kao na primjer za strane jezike, i njih je puno teže naći. Studenti također rado zalaze u antikvarijate po stručnu literaturu.